Salut les amis et bienvenue! Installez-vous konfortabilno, l'apprentissage continue. Zdravo društvo i dobrodošli! Udobno se smestite, učenje se nastavlja. Već su nam pridevi u francuskom jeziku dobro poznati, ali danas ćemo se posvetiti jednom posebnom tipu prideva, onima koji opisuju karakter. Naučit ćemo da kažemo na francuskom brojne vrline kojima možemo pohvaliti naše prijatelje, ali pričat ćemo i o manama. Pa da počnemo. Recimo da nekome treba da opišemo svog brata. Jedan od opisa može biti: moj brat je vredan, pametan, smiren i optimističan. Mon frère est travailleur, intelligent, calme et optimiste. Hajde da ove prideve prilagodimo ženskom rodu u sljedećem primjeru. Ma sœur est travailleuse, intelligente, calme et optimiste. Vidimo da su neki pridevi ostali isti. Na primjeru intelligent primećujemo da ženski rod pravimo jednostavnim dodavanjem slova e na kraj reči, a kod reči travailleur ćemo zapamtiti obrazac u kome pridev muškog roda koji se završava na e-u-r u ženskom rodu ima završetak e-u-s-e. A isto je i sa završetkom muškog roda e-u-x. Na primjer, courageux, courageuse, généreux, généreuse. Svi imamo nekog prijatelja koji je stidljiv, timid i zatvoren, renfermé. I nekog koji je potpuno suprotnost ovome, odnosno pričljiv, komunikativ i otvoren, ouvert. Zastat ćemo na trenutak da napomenemo da će kod prideva koji se završavaju u muškom rodu na IF završetak u ženskom rodu biti VE, pa će tako pridev komunikativan, pričljiv u ženskom rodu glasiti komunikative. Zapamtit ćemo i pridev bavard, odnosno bavarde, koji također prevodimo kao pričljiv ili još bolje brbljiv. Pogledajmo i sljedeće primjere. Ton nouvel ami je très sympathique. Tvoj novi prijatelj je vrlo simpatičan. Il est nerveux, mais elle est indifférente. On je nervozan, ali ona je ravnodušna. Još neki od prideva koje često koristimo su beau, belle, gentil, gentille, jaloux, jalouse, modeste, heureux, heureuse, gai, têtu. Zanimljivo je da srpski izraz tvrdoglav kao magarac ili mazga isto izgleda u francuskom jeziku. Têtu comme un âne. Tu su i sljedeći pridevi: triste, malheureux, malheureuse, paresseux, paresseuse, franc, franche, inquiet, inquiète, naïf, naïve. Provežbajmo zajedno. U sljedećem dijalogu ćemo tražiti odgovarajuće prideve na osnovu datih opisa. Pridružite nam se. Il parle beaucoup en classe. Il est peut-être bavard. Oui, c'est ça. Il voit le bon côté des choses. C'est optimiste. Oui, bravo. Il ne fait rien. Il est paresseux. Bien sûr. Il n'a peur de rien. Oh, il est courageux. Bien sûr. Et il rit tout le temps. Il est très content. Parfait. A kada već spominjemo sreću, neizostavno je da spomenemo i dolazeće praznike kojima se radujemo i koji donose toplinu. Na francuskom ćemo srećnu novu godinu poželjeti na sljedeći način: Bonne année. A srećan Božić, Joyeux Noël. Novogodišnje i božićne praznike uglavnom krasi novogodišnja jelka, le sapin de Noël. Deda Mraz ili le Père Noël donosi poklone, les cadeaux, a na snegu, la neige, neretko pravimo Sneška Belića, le bonhomme de neige. Za sam kraj vas vodimo na događaj koji se održava u većini gradova u Francuskoj tokom zimskih praznika. To je Marché de Noël, odnosno božićna pijaca u vidu brojnih tezgi koje su postavljene na trgovima. Na ovim tezgama se može naći kuvano vino, čuvene perece, razni delikatesi, proizvodi domaće radinosti kao i mnogi novogodišnji pokloni. Au revoir les amis et merci de votre attention. Je vous attends la semaine prochaine. Doviđenja društva. Hvala vam na pažnji. Čekam vas i sljedeće nedelje.